Poštovana publiko i dragi prijatelji proletera, dobro veče i dobrodošli na folklorno veče povodom 120 godina postojanja Radničko-kulturno-umjetničkog društva Proleter. Večeras ne slavimo samo broj, slavimo vrijeme utkano u koracima i rukama onih koji su stvarali umjetnost od svakodnevnog života. 120 godina je mnogo više od jubileja. To je vrijeme sabrano u sjećanjima, u fotografijama požutjelim od puta, u rukama koje su čuvali instrumente i nošnje kroz ratove, zabrane, selidbe i obnavljanja. Proleter je 120 godina bio više od društva. Bio je zajednica koja je spajala ljude različitih porijekla i priča, kuća u kojoj je kultura postala utočište, a tradicija most prema budućnosti. U njegovim salama učilo se da je narodna igra mnogo više od koreografije. Ona je nasljeđe, sjećanje, otpor zaboravu i zavjet da čuvamo ono što jesmo. Proleter je društvo koje je povezivalo različite narode, konfesije i tradicije Bosne i Hercegovine, vjerujući da kultura ne dijeli, nego spaja. I večeras, dok obilježavamo 120 godina našeg postojanja, slavimo upravo to, jedinstvo u različitosti, ljepotu narodne igre, pjesme i ritma koji podjednako pripadaju gradskim sokacima i planinskim vrletima, sarajevskim mahalama i kamenim pragovima Hercegovine. Folklor nije samo nasljeđe. To je naša veza sa precima, ali i zavjet budućim generacijama da ćemo čuvati ono što nas čini narodima, a ne zaboravom vremena. Naša tradicija živi kroz generacije, od onih koji pamte prve nastupe na drvenim binama do onih koji večeras prvi put kroče pred publiku. Oni najmlađi nisu samo početak večeri, oni su početak sutrašnjice. U njihovom koraku je novo poglavlje proletera. Oni su naše nasljeđe i naša budućnost. Zato večeras započinjemo upravo sa njima. U ime Radničko-kulturno-umjetničkog društva Proleter želim vam dobrodošlicu na večer tradicije, sjećanja i mladosti. Pred vama su naši najmlađi članovi folklornog ansambla.
Tradicija, kultura, baština. Riječi su koje nisu dovoljne kada govorimo o folkloru jednog naroda. Folklor nije samo igra ili pjesma. On je naš duhovni i umjetnički poticaj. Osoban poput zraka u gradskom sokaku, nasljeđe utkano u korake generacija. Taj stvaralački duh rođen je u pojedincu, u plesaču, pjevaču, narodnoj nošnji, muzici i običajima. Njegova imaginacija daje život melodiji i pokretu, a narod to prihvata, njeguje i čuva, baš tamo gdje je korijen, u mahali, na sokaku, u kući pod krovom zajedništva. Ali vrijeme neumoljivo prolazi. Pod utjecajem modernih tekovina gradovi se mijenjaju, stari običaji blijede, a folklorno nasljeđe prijeti da ostane tek uspomena ako ga ne čuvamo. U gradskim ulicama i mahalama okupljanja su bila srce društvenog života. Zimska sjela, večernji sastanci pod svjetlom fenjera, topli razgovori uz kahvu i šerbe, pjesme koje su se pjevale iz srca. Tada su se mladi i stari sastajali i dijelili priče i radost, dok su domaćini donosili suho voće, orahe i suhe šljive, sve kao dar tradicije i gostoprimstva. U tim sjelima rađale su se gradske igre, plesovi koji nisu bili samo zabava, nego su reflektirali ritam svakodnevnog života. Koraci su odzvanjali u hladnim zimskim večerima, a srca su pulsirala u skladu s rukama koje su se hvatale u kolu. U Sarajevu od 30. godina 20. stoljeća balovi i sjela nisu bili samo mjesto zabave, oni su bili ogledalo vremena. Kola koja su se tada izvodila pričala su priču o gradu kojim je pulsirala elegancija i modni duh Beča i Pešte. Muziciranje je bilo sofisticirano, plesni koraci odmjereni i lijepi, odjeća pažljivo birana. Svaki detalj govorio je o ukusu i stilu. Ono što je bilo posebno jeste da su se u kolo hvatali pripadnici svih konfesija. U tom trenutku različitosti su se stapale u zajedničkoj radosti, što u seoskim sredinama nije bio uobičajen prizor. Svaki ples, svaki korak i svaki pogled među plesačima bio je mali svijet u kojem je ljepota i raznolikost ljudskog duha pronalazila svoj izraz. Svojom ljepotom, ravnotežom i šarmom gradska kola i igre evociraju minule trenutke, kada su se u mahale uklapala sva konfesionalna mišljenja i kada su koraci u kolu simbolizirali da su svi, bez obzira na vjeru, dio iste zajednice. U stihovima Ima li jadako kad akšam pada, čuje se šapat starih zidova i glasovi koji su disali zajedno sa gradom. A zatim put nas vodi iz gradskog srca prema prigradskim i okolnim krajevima, gdje tradicija nastavlja živjeti u igrama iz okoline Doboja. Tu su ritmovi brzca, brzi i živahni, osmerac sa složenim figurama, pribiruša pletena kola koja oponašaju ujednačeni nježni povjetarac kroz kukuruzna polja, te turkuše, lagane i razigrane igre koje se plešu uz smijeh i pjesmu. Ti plesači nisu samo korakom prenosili igru, nego su pričali priču. Priču o radu, susretima, porodicama koje su se okupljale pred zalazak sunca, pod zvuk slavine i žubor rijeke. Dok svjedočite ovim koreografijama, zamislite gradski i prigradski svijet. Svijet zimski, miran, ali nježan. Svijet u kojem su sjela bila više od zabave. Bila su mjesto okupljanja duše, dijeljenja radosti i tuge, u kojima su ples i pjesma bili most između generacija. Kroz ove igre mi čuvamo taj most. Folklor je tu, ne samo kao ogledalo prošlosti, nego kao živa nit koja povezuje nas sa onima prije nas i onima koji dolaze.
sazbiju pozne jacije, ta nam ih dršću šadrvani, a iz tame šapću usne same.
Dok gradovi žive svojim ritmom, stijele i kolanja odzvanjaju smijehom mladih, sela Bosne i Hercegovine čuvaju vlastiti svijet. Prostor u kojem ples, pjesma i igre oblikuju ritam života. Tu među planinskim vrletima i šumovitim obroncima svaki korak i svaka melodija čuvaju priču o ljudima i vremenu koje je prošlo. Zamislite kamenita dvorišta i proplanke pod sunčevim zrakom. Tu među kućama s dimnjacima iz kojih se vije miris domaće hrane, ljudi plešu i pjevaju kao da svaka pjesma i svaki korak nose sjećanje na generacije koje su živjele prije njih. Najprije se čuje radost Hercegovine, hercegovačka poskočica, linđo. Živahni koraci, skokovi, zamasi ruku, smijeh i uzvici miješaju se s vjetrom i zvucima prirode. Ovdje ples nije samo pokret, on je govor, radost, sloboda i snaga. U Kraljevoj Sutjesci igra govori svoju priču kroz napjeve "Hajde mala u poljanu da igramo za vrzlamu" ili "Grad Bobovac i Sutješko krilo". Svaki pokret, svaki okret, svaki zagrljaj u kolu podsjeća nas da su sela čuvala identitet kroz stoljeća, da je ritam i ples bio način da se život pamti, da se slavi i prenosi dalje. I dok se kola smiruju, prostor će ispuniti glasovi naše vokalne grupe. 3 tradicionalna napjeva koja oni izvode nisu samo pjesma, oni su srce igre, neraskidiv dio svake koreografije. Hoću pjevat pa neka se ori. Dođi dragi kad si doći reko i dođi dragi preko 9 gora. Njihov glas spaja pokret i melodiju, priču i sjećanje i podsjeća nas da ples bez pjesme ne bi bio ono što jeste. Da je u svaki pokret utkano sjećanje, svaka melodija korak kroz vrijeme. U Bradini pod planinom Ivan odjekuje pjesma "Pođi bolje kolo moje". Ovo kolo nije samo igra, to je priča o selu, o ljudima pravoslavne vjeroispovijesti, o nošnjama koje su tkali vlastitim rukama, vezli i bojili prirodnim bojama. Svaka šara, svaka boja i svaki detalj priča o umjetnosti života, o ljepoti jednostavnog, o zajedništvu i radosti koju donosi tradicija. I tada pogled se diže prema Bjelašnici, gdje igra i pjesma spajaju snježne vrhove i zelene doline. Bjelašnico, vrhoviti kleti, lijepa si i zimi i ljeti. Odzvanja među kućama i šumama, u nošnjama koje su same po sebi priča. Tu se ples pretvara u ritam života, a pjesma u govor duše sela. I dok se sve to odvija, kroz Derventu, kroz Kreševske planine, svaki kutak naše zemlje, igre i napjevi žive u trenutku, u pokretu i zvuku. Svaka igra, svaka pjesma i svaka nošnja pričaju priču koju prenosimo večeras. Priču o ljudima, o njihovoj upornosti, ljepoti i zajedništvu. Priču koju čuvamo i kojom se ponosimo. Sviraj nama poskočicu!
Ja ne mogu poći bolje, mene moje noge bole. Od rakije hladne vode, od vina mi same hode. Moj Dragane, voli me iskreno, ja ću tebe nezaboravljeno. Moj Dragane, voli me iskreno, ja ću tebe nezaboravljeno. Moj Dragane, moje janje malo, milo moje, meni te je žao. Moj Dragane, moje janje malo, milo moje, meni te je žao. Hop, zuke na zasuke. Još jedan.
Poštovana publiko i dragi prijatelji proletera, večeras smo svjedočili plesu, pjesmi i ritmu koji ne poznaju granice vremena. Svaki korak, okret i svaka melodija koje ste večeras vidjeli i čuli pričali su priču 120 godina naše tradicije, ljubavi i predanosti kulturi. Zahvaljujemo se svim našim izvođačima i stručnim rukovodiocima čija strast i predanost oblikuju svaku večer. Reufu Ibrahimagiću, čovjeku koji je učio sve nas i čije znanje čuva temelj ove tradicije. Azri Smajić-Gačević koja vodi izvođački folklorni ansambl. Melisi Kamarić koja s ljubavlju vodi dječji i pripremni ansambl. Lejli Džambazov Ištuk koja nas je uvela u svijet neodvojivih napjeva vokalne grupe. I Rifetu Avdiću, šefu Narodnog orkestra koji svojim tonovima oživljava svaki korak. Hvala i vama, draga publiko, jer bez vas ova večer ne bi bila ovako lijepa, niti imala svoj sjaj. Hvala vam što ste proslavili sa nama 120 godina proletera. Hvala i našem sekretaru društva Proleter Sulejmanu Skenderagiću.